Večeraš se u Istarskim gradskim knjižnicama održava Noć knjige. U puli u 20.30 šikuti Machine on the Road predstavljaju knjigu Darka Pekice, Postelja za četiri i Savičenta in the morning. Slijedi izložba fotografija Andrija Bančića, a u dvorani knjižnice očekuje vas putopisna fotoreportaža Tanzanija gošće Majde Prajc. Od 21.00 do 23.30 traja će Slatka noć knjige, promocija knjige recepata Dragice Lukin uz radionicu spremanja ljetnih slastica. U Labinu će biti predstavljena knjiga Živjeti prema emocijama i neuronutricionizam. U 21.30 počinje film u tranziciji 2.0, a u 23 sata čitanje za laku noć u organizaciji učenika Srednje škole Mate Blažine. U Porečkoj je gradskoj knjižnici gost pjesničke večeri Arsen Dedić. U holu Buzetskog narodnog doma večeras možete pogledati bijelo izložbu slika i kultura Vedrana Šilipetra, ali i njegovog Elvisa Brižnog, odnosno izložbu stripa. U holu vječnici i prizemlju od 20. 21 sat Music and Book Bar te druženje uz poeziju i glazbu, a od 23 sata počinje Happy Hour uz oprost za kasnine i besplatno uslanjenje u knjižnicu. U Bujama u 20 sati počinje čitanje na glas, u 21 koncert Vlado i Panji te dva dokumentarna filma o ljubavi uz male noćne razgovore.